Ovoga je tjedna na snagu stupila primjena COVID potvrda u državnim i javnim službama. Za one necijepljene i one koji koronavirus nisu preboljeli, jedina opcija ostalo je testiranje, zbog čega se zdravstveni sustav još jednom morao reorganizirati. Otvoreno je nekoliko punkteva u općoj bolnici dr. Josip Benčević, u Domu zdravlja Slavonski Brod, u Domu zdravlja Nova Gradiška, u općoj bolnici Nova Gradiška i naravno kod nas u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo. Gdje je situacija izgledala ovako? S Nastavnog zavoda za javno zdravstvo potvrđuju da se zbog ove odluke opseg posla dodatno povećao, i to u vrijeme kada posla svakako ima, jer četvrti val ne jenjava. Samo u posljednja dva dana evidentirano je gotovo 300 novih slučajeva u Brodsko-posavskoj županiji. Postoji obrada tih testova jer da postoje obveze vezane uz epidemiološke ankete i obrade pozitivnih osoba koje vidite da bilježe brojke nekih dana blizu 300 pa 200 pozitivnih osoba. Dakle, te brojke su eksplodirale. Zatim postoje obveze naše ustanove i vezane uz cijepljenje. Dakle, cijepi se na punktovima. I to svakodnevno. Na punktu u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, primjerice, i sutra će se cijepiti od 8 do 13 sati. Stvarno, svi ljudi daju sve od sebe da bi ovu ugrozu učinili manjom nego što ona to je. Što se povećanog opsega posla kada je testiranje u pitanju tiče. Ovo testiranje uz određene probleme će ići dalje. Dakle, to je jednostavno tako. Preveliki je broj ljudi koji su obuhvaćeni odlukom da bi sve išlo relativno glatko. Ali riješit će se svi problemi. U Nastavnom zavodu ipak se nadaju rasterećenju. Postoje i drugi punktevi, zapravo svi liječnici obiteljske medicine, dakle stomatolozi, ljekarnici mogu testirati, stvari njihove procjene hoće li ili neće.